Lijep pozdrav u podcastu Šta ima. Moje ime je Aida Đugum. Utorak je 16. april, a od vijesti za danas izdvajam. 1, 2, 3, 4. Počinje 25. po redu Mostarski sajam. Očekuje se 800 izlagača iz 30 država, a premijer Hrvatske Andrej Plenković otvara sajam. Zemlja partner je Hrvatska. Sajam se održava do 20. aprila. Direktorica sajma Delfina Bošnjak smatra kako je nivo kvalitete ovogodišnjeg izdanja podignuta za stepenicu više. Prepoznali smo da naši izlagači žele učestvovati na Mostarskom sajmu ne samo kao izlagači, nego i kroz taj konferencijski dio. Pripremili smo razno razne teme koje su važne za gospodarstvo Bosne i Hercegovine, ne samo Bosne i Hercegovine, nego i cijeloga svijeta, moram reći da će tu biti jako dosta panelista koji prate naše konferencije. Na sajmu će se obratiti i Borjana Krišto, predsjedavajuća Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, a prije toga održat će bilateralne sastanke. Sastaje se sa posebnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine, Miroslavom Lajđakom. Osim toga, Krišto ima sastanak i sa Draganom Čovićem iz Doma naroda parlamenta BiH i hrvatskim premijerom Andrejom Plenkovićem. Hrvatski građani s pravom glasa glasat će na parlamentarnim izborima 17. aprila. A kao i do sada, dijaspora će moći glasati dva dana, danas i sutra. Tako je predsjednik Hrvatske demokratske zajednice BiH Dragan Čović najavio da će odmah jutros glasati u Mostaru, a potom se obratiti javnosti. Godišnji regionalni forum za analizu trendova, prijetnji i rizika od oružja za masovno uništenje, forum je koji uspostavlja godišnju platformu za zemlje jugoistočne Europe kako bi analizirali regionalne trendove prijetnji širenja oružja za masovno uništenje i njihovim rizicima. E taj forum se održava danas u Sarajevu. Organizuje ga Centar za sigurnosnu saradnju u partnerstvu sa institucijama BiH. Još jedan u nizu sastanaka posebne skupine za reforme javne uprave Europske unije i BiH održava se danas. U prvom dijelu sastanka bit će riječi o prioritetima vezanim za funkcionalno upravljanje javnim financijama i funkcionalnoj javnoj upravi, te o izgradnji profesionalne državne službe i usklađivanju zakonodavstva o državnoj službi na različitim nivoima vlasti. U drugom dijelu sastanka govorit će se o tehničkom nivou reforme javne uprave, o provođenju strategije akcijskog plana za reformu javne uprave u BiH te državnoj službi, odgovornosti i upravljanju ljudskim potencijalima. U Historijskom muzeju Bosne i Hercegovine otvara se izložba o Jovanu Divjaku, koji je bio čest muzejski gost. Kako su najavili, donose još jednu priču sa izložbe Vaš Jovan, Bosanac i Hercegovac sa dna Kace. To rade u saradnji sa Udruženjem Obrazovanje gradi BiH. Na izložbi je postavljen poseban zid sa uspomenama na kojim posjetitelji mogu podijeliti fotografiju s Jovanom Divjakom. I baklja za olimpijske igre u Parizu 2024. bit će upaljena u drevnoj grčkoj Olimpiji. Odakle će biti prenijeta do Atine, gdje će u petak na ceremoniji biti predata delegaciji organizacionog odbora Pariz 2024. Iz Atine će brodom Belem krenuti na put do Marseja u Francuskoj, gdje će stići na mediteransku obalu 8. maja. Štafeta olimpijske baklje provest će 2 mjeseca putujući kroz Francusku. 10.000 ljudi će nositi olimpijski plamen kroz više od 400 gradova i mjesta prije otvaranja ceremonije u francuskoj prijestolnici 26. jula. Lijepo i zanimljivo. Uživajte u danu. Čujemo se ponovo sutra.